primiče nam se, približava nam se stalno, a mi kao da se stidimo, pa se odmičemo i udaljavamo od njih sve više. Stoga je naša preporuka također da zatomimo naše balkansko ponašanje, naše inate, naše prkose i naše egoizme i da svi svesrdno prihvatimo euroatlantske integracije, kažem, da budemo džentlmeni, jer ona je tu i ona je ipak otmjena dan Europa. Mi nudimo platformu za razgovor svima. Kao što vidite svih ovih godina i na ovoj konferenciji, takvu ideju je prepoznalo jako puno važnih političkih subjekata, ne samo u Bosni i Hercegovini, okruženju, nego i Europi i svijetu. Svi nastoje dati svoj doprinos, a taj doprinos bi, po nama, mogao i trebao biti platforma za promišljanje oni koji donose odluke, političara, decision makera. Oni su ti koji mogu profitirati od promišljanja znanstvenika. I kao što sam danas u uvodnom govoru rekao, mi vjerujemo da imamo, bez obzira na sve krize, vjerujemo da imamo političke lidere koji mogu nadići sve probleme i naslikati najljepšu sliku, kao što sam to istaknuo, naše domovine Bosne i Hercegovine. Da ne vjerujemo, ne bi ovdje bili. S druge strane, u svijetlu globalnih kriza još više se pokazuje koliko je potreban dijalog, koliko je potrebno ovakvih konferencija sa kojih upućujemo svoje poglede na tolerantno, moderno društvo, na tolerantnu, suvremenu i modernu Bosnu i Hercegovinu. Ove konferencije će biti dalje, zato što mi vjerujemo da Bosna i Hercegovina može biti i jača, i bolja, ja bih rekao i poštenija unutra, ali isto tako može puno dati, ne samo Europi, nego i svijetu. I zbog toga akademska zajednica nikada neće prestati sanjati, kao što sam u uvodnom svom govoru rekao, sanjati o najboljoj Bosni i Hercegovini u zagrljaju Europske zajednice i kao jedan veliki, važan politički subjekt u svjetskoj politici. Izvanredni odnosi koji se temelje na međusobnom uvažavanju i shvaćanju naših različitosti, a još više sličnosti, u jezicima, u kulturi, kao veliko bogatstvo koje može biti temelj, uvažavajući posebno različitosti, čak i različite svjetonazore, različite vjere, ali ipak te vjere, sve se temelje i bošnjačka, odnosno muslimanska, i kršćanska, i židovska, i sve ostale na istim općeljudskim vrijednostima. A obrazovanje je temelj svega. I upravo odnosi sa rektorima, sa visokim obrazovanjem, na sveučilištima i univerzitetima gdje mi obrazujemo ljude koji će stvarati i odgajati našu djecu u ovoj našoj lijepoj predivnoj domovini Bosni i Hercegovini, su temelj da prihvatimo te vrijednosti, da odgojimo djecu u tom smislu, da naše različite prihvatimo kao bogatstvo i izgradimo državu koja će surađivati sa svima u regiji, sa cijelom Europom, i da konačno shvatimo da biti u Europi, da se priključiti Europskoj uniji ne znači postati Europa, jer mi to ovdje već davno jesmo. I to me uvjeravaju svi ovi dobri odnosi koje imamo i koje sam zadnjih 8 godina kao rektor sveučilišta u Zagrebu nastavio promovirati, promicati, a prihvaćanje tih ideja od svih rektora, i onih bivših i onih koji su sada u rektorskoj konferenciji Bosne i Hercegovine, uvjeravaju me da smo u pravu, svi mi, i muslimani, i bošnjaci, ispričavam se, i Srbi, i Hrvati. I da ćemo moći živjeti u ovoj predivnoj našoj domovini. Hvala lijepo.